Pristupačnost i mobilnost, javni prijevoz, socijalne naknade, zapošljavanje, obrazovanje. Oko svega toga osobe s invaliditetom imaju najviše poteškoća. Što se tiče ovako svih osoba s invaliditetom, to je prvenstveno prijevoz, prvenstveno javni prijevoz, prvenstveno vezano za kretanje, to su znači arhitektonske barijere, to su opet sa pravne strane nepoštivanje propisa i tih nekih pozitivnih zakona za tu neku, ajmo reći, pozitivnu diskriminaciju osoba s invaliditetom. Dakle, propisi postoje, zakon postoji, jednostavno se ne provodi. Svjesni su toga i u instituciji pravobranitelja za osobe s invaliditetom. Iz nedavno otvorenog područnog ureda u Osijeku poručuju, problema je puno, a u rješavanju mogu pomoći jedinice lokalne samouprave. Da je problem pristupačnosti i mobilnosti jedan od najvećih problema s kojima se osobe s invaliditetom susreću i jedna od prvih aktivnosti koja je otkad je otvoren područni ured je bila upravo preporuka i niz sastanaka koje smo održali sa gradovima, općinama i županijama gdje im pokušavamo ukazati da su oni dužni napraviti sve što je njihove moći da osobama s invaliditetom pomognu upravo u tome da im se omogući mobilnost, pogotovo u manjim ruralnim mjestima, ali evo to smo i danas saznali i u većim gradovima poput Broda, Osijeka. Već i sam razgovor predstavnika pravobraniteljice s predstavnicima udruga koje okupljaju osobe s invaliditetom u Slavonskom Brodu otvara vrata rješenju problema. U Brodu smo saznali da je to rješeno tako da udruge imaju kombi, jel tako? Znači, što opet ne rješava generalno problem. Dobro. Da. Je star 14 godina. I to nije rješeno. Još značajan broj invalida nije ostvario sva prava koja im pripadaju po Zakonu o socijalnoj skrbi i mirovinskom osiguranju. Naravno da postoji prostora za napredak i Ured pravobraniteljice konstantno radi na tome, predlaže kod izmjena propisa, kod načina provođenja propisa u praksi i trudimo se da ta prava ne samo da budu veća, nego da se zaista i provode i ostvaraju u praksi. Ako sam taj donositelj zakona, država, ministarstva ili gradska uprava ili bilo koja druga uprava ne poštiva te zakone, šta tu može napraviti čovjek koji je tu da primi uslugu od tih ljudi? Nama je jako teško prosvjedovati prvenstveno baš zato što ne možemo doći prosvjedovati. Stoga se puno očekuje od ljudi koji rade u Osječkom područnom uredu pravobraniteljice za osobe sa invaliditetom. I svako od nas ponaosob, zato je dobro da svi progovorimo, ima neke svoje osobne priče o kojima treba progovoriti. A takvih je životnih priča u Slavoniji više od 90.000. Nažalost, još su na marginama. Povratno vidim da već u Brodu se najavila akcija.